Slava i hvala.
Štovane dame i gospodo, Hrvatice i Hrvati, drage naše Vranovljanke i Vranovljani, ma gdje bili, štovani gosti i uzvanici. Neizmjerno mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti u ime ogranka HDZ-a Velike Vranovine. Time više što danas obilježavamo 15. godišnjicu osnivanja temeljnog ogranka našega sela. Dozvolite mi da posebno pozdravim cijenjene uzvanike. Predsjednika Županijskog odbora HDZ-a, Sisačko-moslovačke županije, gospodina Ivana Šanteka. Predsjednika Općinskog odbora HDZ-a Topuskog i načelnika općine gospodina Jerka Kiretu. Sve predsjednike temeljnih organizacija HDZ-a, kao i sve druge stranačke dužnosnike. Saborskog zastupnika gospodina Željka Nenadića. Predsjednika turističke zajednice općine Topusko i bivšeg načelnika gospodina Milana Abramovića. Našeg župnika gospodina Franju Horvata. Predsjednika HSP-a Miroslava Žugaja. Naše drage Vranovljane koji su inače u Kanadi, a danas su nas počastili svojim prisustvom i njihove obitelji.
Pozdravljam gospodina Mirka Putrića kao i gospodina Jaka Putrića, te magistra ekonomije Nikolu Marekovića. Pozdravljam savjetnika u kabinetu ministra zdravstva Ivana Medveda. Članove vijeća i poglavarstva, direktore radnih organizacija i ustanova. Sada zamoljavam gospodina Ivana Abramovića da uzme riječ. Dragi moji mještani, cijenjeni gosti i uzvanici, evo i nakon 15 godina, na dan obilježavanja obljetnice osnivanja temeljne organizacije Hrvatske demokratske zajednice Velika Vranovina, pripala mi je čast pozdraviti vas u ime predsjedništva ovog ogranka i svoje osobno. Zaželjeti vam ugodno druženje na ovom povijesnom mjestu. Namjera nam je bila prikazati jednu video projekciju iz tog dana kad je bilo osnivanje temeljne organizacije. No, kako zbog previše svjetlosti, trenutno nismo u mogućnosti to odraditi, ali tu video projekciju ćemo pogledati u predvečerje kad se malo smrači. Tom video projekcijom smo se htjeli prisjetiti tog dana i vremena kada su se utemeljiteljske skupštine održavale u strogoj tajnosti. Kako ćemo vidjeti, dobar dio sudionika tadašnjeg skupa nije fizički više među nama. Stoga vas pozivam da minutom šutnje odamo počast njima, prvom predsjedniku Hrvatske demokratske zajednice i Republike Hrvatske, kao i svima onima koji su položili živote na oltar domovine. Neka im je laka hrvatska gruda. Dragi moji suseljani, vrijeme od tada pa sve do današnjih dana protkano je burnim, dinamičnim, teškim, ali i svjetlim i veličanstvenim trenucima povijesne zbilje. Ja ću u što kraćim crtama pokušati dati presjek toga. U danima neizvjesnosti, neinformiranosti, straha i jeze, bojeći se onoga što nosi novi dan, smogli smo snage napraviti iskorak, pristupiti buktinji svehrvatskog pokreta i reći tko smo, što smo i kojem korpusu pripadamo. Što oni puče? Bilo nas je malo koji smo duboko bili svjesni povijesnog vranovljanskog tereta i upravo stoga ta odgovornost bila nam je tim veća. Za one koji ne znaju, za one mlađe, zbog povijesne istine i radi sudionika tih događanja koji nisu dosanjali san, koji nisu dočekali svoju državu, spomenimo samo 1902. i 3. 30. godine sukoba na ovom delanom putu kojim dođu smo do ovog vrela, zlu kob cestara i lugara što ih zadesi u Velikoj Vranovini, Drugog svjetskog rata koji je ovom malom selu odnio 46 mladića, ljudi u napunu snage. Od tih 46, 31 osta, tko zna na kojem dijelu križnog puta. Bez suda i presude. Bili su to obični mali ljudi koji su znali da su Rimokatolici i Hrvati. I da su pošli u rat za samostalnu, nezavisnu državu Hrvatsku. Većina njih bila je politički nepismena, a bili su poslušni i odgovorni i onda kada su išli u smrt. Bili su zaboravljeni i napušteni, a oni koji su preživjeli, živjeli su krvavo radeći, noseći teret križa, sulude politike u kojoj nisu željeli ni sudjelovati.
U tom rudniku, na baritu, u kamenolomu, na željezničkoj stanici, na najtežim mogućim poslovima radili su mladići od 16. godina pa nadalje. Ratna kalvarija, poratna golgota života, neuhranjenost i iscrpljenost odnosila je godinama mladost i zrelost. Puno ih je, i to jako puno, preminulo prije 60. Puno ih je, ne oženivši sinove i ne dočekavši svoje unuke, otišlo s ovoga svijeta. Ali i unatoč tome, u Vranovini je nekad bilo tamburaša, djevojaka i momaka, u bogatstvu narodnih nošnji, djelo njihovih ruku, ozarena lica i gromke pjesme. Iz godina u godinu ovaj puk kao da je prekosio, kao da se inatio životu, dizao se iz neimaštine korak po korak, u grču bola za djecom koja odoše u treće zemlje. Stvarao si je civilizacijske uvjete života, a s koliko odricanja i zorom i kasno noću, to samo oni znaju. Bilo je to razdoblje silnih političkih iskušenja. Ako nisi naš, onda si protiv. Bilo je ucjena i provokacija, no ništa taj svijet nije moglo zaustaviti ka njegovom napretku. 60. i 70. stasaju generacije mladih Vranovljana, sportaša, intelektualaca, koji nisu bili opterećeni prošlošću. Nisu osjećali politički i ideološki teret. Uživali su u životu svjesni što hoće i žele. Bili su duboko svjesni svog statusa, znali su da su pod povećalom, ali nisu marili za tim. Bili su dobronamjerni i prihvaćali su ljude dobre volje. A onda 90. i vrijeme otrežnjenja, jer surova stvarnost i povijesno iskustvo tražilo je odgovornost. Ovaj narod nije se smio prepustiti sudbini. Tako je mislio i predsjednik dr. Franjo Tuđman kad je osnivao Hrvatsku demokratsku zajednicu i pritom nam je sugerirao potrebu političkog organiziranja kroz stranku. No, mali je intelektualni sloj topuščanskog korpusa u to vrijeme prihvatio te sugestije. Moglo bi se reći da je bio na distanci, a bolje rečeno, bio je oprezan. A bila je i tekako velika potreba svehrvatskog jedinstva. Potreba za zajedništvo. Danas s ponosom možemo ustvrditi da je na tom planu prednjačio naš ogranak, koji si je postavio nekoliko temeljnih zadaća. Jačati zajedništvo kroz rad, proučavati i procjenjivati stanje vremena i prostora, održavati korektne odnose, razvijati nacionalnu svijest i dostojanstvo, poticati organiziranost hrvatskog puka, ali prije svega sačuvati hrvatski narod od kalvarije. Danas je samo pojedincima znano kako se osnivao općinski odbor, kako su i koji ljudi došli na čelna mjesta, kako su bile teške te zadaće i hrabrost prihvaćanja odgovornosti. Ono čega smo se najviše bojali, dogodilo se. Pritisci iz dana u dan su rasli. Sve veći atak na Veliku Vranovinu. Sjećamo se noćnih provokacija automobilima, slučaja Vranovinskog mosta, provokacija u Putrećima itd. Imali smo toliko političke mudrosti i snage da smo odolili tim iskušenjima. Nismo podlegli i prihvatili prljavu igru koju su oni tražili, a bila je ciljana i bila je režirana. Inzistirali smo na političkom dijalogu. Slijedile su i najteže odluke. Odluke o naoružanju, to jest odluke na život i smrt. Odlascima u Zagreb i Sisak tražili smo rješenja i savjete. Štab obrane nije profunkcionirao, zemlja svakim danom biva sve veća, a strah sve prisutniji. A onda slijedi 26. lipnja, napad na Glinu.
početak krvavog rata na ovim prostorima. Vrijeme je curilo, pomoći i savjeta nijotkud, a oni gotovo na kućnom pragu. U dramatičnim nastojanjima 28.6. stižemo gotovo do samog državnog vrha, donosi se odluka i prve policijske snage 3. srpnja dolaze u Topusko. A uskoro i zbor narodne garde i tada formiramo crtu bojišnice. Sjetimo se, ubrzo potom kreću intenzivni napadi, žešći i češći, topnički i pješački. Pale su i prve žrtve i baš u Velikoj Vranovini. Dešavaju nam se prva teška ranjavanja. Trpimo materijalnu štetu i uništavanja. Dolaskom takozvane JNA u pomoć, naravno njima, ne nama, žestoki i bivaju puno učinkovitiji topnički napadi i pokušaji pješačkog upada u naš prostor. Sagledavajući okolnosti i činjenice, štab, odnosno zapovjedništvo Zbora narodne garde, MUP-a i civilna vlast donosi odluku o napuštanju terena. I kreću nepregledne kolone traktora, kamiona i auta. Stvara se usko grlo na jedinoj komunikaciji spasa, gdje doživljavamo iznenađenja od onih od kojih smo to najmanje očekivali. Uz traume ranjavanja i materijalnih stradanja, isuviše je bilo teško i bolno napustiti svoj dom. No moramo priznati da smo u progonstvu bili zbrinuti i da nitko nije bio gladan. Dolaskom u progonstvo nastaju novi odnosi, nove potrebe pa i interesi. Bila je neophodnost političkog organiziranja i traženja rješenja u novo nastaloj situaciji. Formirali smo zavičajni klub preko kojeg provodimo mobilizaciju i formiramo postrojbu s kojom čitavo vrijeme na prvoj crti bojišnice ostajemo na okupu. Vojno-redarstvenom akcijom Oluja vraćamo se na svoja ognjišta. Povratak je za svaku pohvalu. Vratilo se preko 90% stanovništva i odmah prionilo radu i stvaranju težeće normalizacije života. Ubrzo kreće i obnova i priznajmo si da ovaj narod nikad i od nikoga u povijesti nije dobio više. Obnavljaju se kuće, gradi i popravlja infrastruktura. Kod nas je izgrađena kompletna infrastruktura osim kanalizacije. Tu mislim na vodovod, asfalt, telefoniju i javnu rasvjetu. Odnosno, izgrađeno je ono o čemu smo nekad samo mogli sanjati. Obnovljena je kapela, izgrađena mrtvačnica i uređeno groblje. Dakle, puno je toga učinjeno, no pred nama je još niz zadaća, a prioritet je uređenje ovog lokaliteta za koji imamo neke idejne projekte. Projekt uređenja samog vrela i okoliša, projekt prilaznog puta, kao i prateće objekte na ovoj lokalizaciji. Novo vrijeme donosi i nove odnose, polako se otuđujemo, osobni interesi, htjeli mi to priznati ili ne, sve su prisutniji. Interesni prijatelji postadoše nam sve važniji. Društveni, javni, pa i politički život polako ide na margine. Stranka nam se otuđe od naroda, a politički se aktiviramo uglavnom u vrijeme izbora. Rezultati te ukupnosti rezultirali su i zadnjim izborima. Kao da smo zaboravili onu misao pokojnog nam predsjednika koji je govorio da nije stvarao Hrvatsku demokratsku zajednicu da bi vladao, nego da bi preko Hrvatske demokratske zajednice stvorio Hrvatsku državu. HDZ nije sebi svrha. Hrvatska demokratska zajednica mora služiti boljitku hrvatskih ljudi. Neki bolni procesi unutar korpusa Hrvatske demokratske zajednice kao da su mobilizirali vranovsko članstvo. Dalo mu novu snagu, sloge i zajedništva, koja nas sve više učvršćuje, povezuje i obvezuje. Svojom duhovnom snagom vraćamo se u 90. ali ne da bismo preživjeli, već da bismo radili i stvarali za bolje sutra. Stoga,
moramo razgovarati i o bolnim razdobljima svoje prošlosti, o zabludama i nesporazumima, diobama i podjelama, kako bismo prepoznali stvarnost, bili na visini nacionalne svijesti i povijesne odgovornosti, te bili snažni na putu u sutrašnjicu. Moralno odgovornih ljudi koji budućnost svoje djece ne grade na tuđoj nesreći, ljudi koji ne mrze, ali i ljudi koji ne zaboravljaju. Zahvaljujem. Zahvaljujemo gospodinu Abramoviću i molimo da nam se obrati saborski zastupnik i član središnjeg odbora gospodin Željko Nenadić. Hvala lijepo, želim svima ugodno poslije podne i dobar dan. Evo, neobično mi je drago što smo se okupili na ovom povijesnom mjestu gdje, kako ima rekao, ima jako puno simbolike. Jelčić, Vrelo, Hrvatska demokratska zajednica. I danas, kad se svega toga sjetimo, a znajući onu staru mudru izreku da je učiteljica života je povijest, ili povijest je učiteljica života, onda povijest nam određuje ne samo ono što smo bili, nego ono što moramo biti danas, a pogotovo ono što moramo biti sutra. Ne zbog nas samih, nego zbog onih koji dolaze, naše djece. I ne mogu ovom prilikom da se ne sjetim i najveće u stvari misli i djela koje je učinio pokojni prvi predsjednik Hrvatske dr. Franjo Tuđman i predsjednik HDZ-a, a to je da je pomirio hrvatski narod. Pomirio je sve hrvatske sinove koji su se kroz stoljeća često borili na različitim stranama, a Boga mi ponekad jedni protiv drugih. On je učinio to da je kompletan hrvatski korpus stavio u funkciju odbrane i stvaranja naše lijepe domovine. To je vrlo važno da se sjetimo i pogotovo sada kada je jedan povijesni odmak u tom razdoblju od 15 godina, kada možemo, ne samo mi, nego i znanstvenici, povjesničari, odrediti se prema dijelu doktora Franje Tuđmana, reći da je to najsvetije što smo dobili u ovom domovinskom ratu, uz to naravno što imamo svoju državu. Isto tako ne smijemo zaboraviti da prvi antifašisti koji su ustali protiv fašizma u Europi su bili Hrvati. Prvi antifašistički odred je osnovan u Brezovici u Sisku. Nisu ga osnovali nitko drugi nego Hrvati. Znači oni su prvi kao domoljubi, kao istoljubivi narod prepoznali fašizam i sve njegove strahote. Ali isto tako Hrvati su znali ustati i uzeti oružje u ruke kada je trebalo braniti Hrvatsku, kada nije bilo perspektive, kada nismo imali vojsku, kada smo bili goloruki praktično protiv tenkova i obranili smo je. Isto tako treba se prisjetiti 2000. godine kada smo i platili nekakve cehove koji su ostali za nas. Tada su zadesilo se nas tri neobično loše stvari za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Umro nam je prvi predsjednik koji je to sve skupa držao na okupu. Izgubili smo izbore za Hrvatski sabor, izgubili smo izbore za predsjednika države. Tada su rekli da će se Hrvatska demokratska zajednica svesti na folklornih 5% i da nikad više neće biti to stranka koja će moći osvojiti izbore. Te 2000. godine rekao je jedan veliki političar, danas predsjednik jedne stranke, veliki pod navodnicima, rekao je da je HDZ stranka opasnih namjera. Međutim, uspjeli smo konsolidirati svoje redove, uspjeli smo na neki način staviti u funkciju sve ono što valja u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i hvala dragom Bogu, uspjeli smo i dobiti većinu na parlamentarnim izborima. I danas, kada možemo reći da Topusko diše punim plućima, danas kad smo u mogućnosti kroz djelovanje onih radnih organizacija koje su u funkciji otvarati nova radna mjesta, neobično je teško slušati priče da
se neće dozvoliti niti ulaganja, da neće biti novih radnih mjesta, da nećemo izgrađivati i obnavljati ono što je porušeno. I stoga s ovog mjesta koristim priliku da poručim svima onima koji žele dobro Topuskom, koji žele dobro ovom kraju, ne samo Topuskom, nego Topusko treba biti za ovu regiju jedan kotač zamašnjak koji će sve povući za sobom. Svi njih pozivam da dođu u Topusko, da vidi kako se u Topuskom radi, da svi zajedno prionemo i stvorimo još bolje uvjete, otvorimo nova radna mjesta i zadržimo našu djecu kod kuće. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Nenadiću. Riječ dajem Jerku Kireti, predsjedniku općinskog odbora i načelniku općine Topusko. Drage Vranovljanke, dragi Vranovljani, dragi HDZ-ovci, dragi gosti i svi oni koji su simpatizeri HDZ-a i naše okolice. Drago mi je što vas vidim u ovolikom broju i mogu vam reći da neću puno pričati o tome šta je bilo, pa čak ni o tome šta će biti. Ono šta će biti to vidimo kad pogledamo ovu našu mladež ovako lijepo tu postrojenu, kako su veseli i sretni što su ovdje. A svi smo mi ovdje veseli i sretni i drago nam je što obilježavamo 15. godišnjicu i nadamo se da će svake godine biti sve veći broj ljudi koji će ovdje doći i da će svake godine ovaj prostor biti sve ljepši i privlačniji. Ja vas pozdravim u ime općinskog poglavarstva, u ime općinskog odbora HDZ-a i hvala lijepo na pažnji, vidimo se poslije. Zahvaljujem gospodinu Kireti. Za riječ se javio veličasni Franjo Horvat. Draga braćo i sestre, tako uvijek pozdravljam, pa tako i sada. Doista smo braća i sestre, u jednom je Bogu, u jednom je Kristu spasitelju. Vi ovdje napomenuste da je to 15 godina osnitka te političke stranke. A ja bi sa svoje strane rekao da mi ovo ne bi mogli slaviti, da ne slavimo i 10 godišnjicu povratka. Da se nismo vratili, ne bi mogli slaviti ovdje ono što se slavi. Dakle, u ovo 15 godišnjicu uključujemo i 10 godišnjicu kako smo se vratili. Pa nešto bih rekao za taj dan. Već sam pred mnogima opisao kako je započeo. Započeo je taj dan, ja sam bio na Kaptolu kod katedrale. Bila je tako teška oluja nad Zagrebom da sam to još nikada nisam nikada doživio. Munje su lupale na sve strane, bljesak, čitav Kaptol i katedrala bila su u svjetlosti. Čuo se glas predsjednika Tuđmana koji je pozivao sve na mir, da oluja nije upravljena protiv nikoga ko je miran u svom stanu, u svojoj kući. Divno je bilo slušati njegove riječi kojima poziva sve stanovništvo ovoga kraja da ostane na svome. Ali eto, drugačije je bilo jer politika je bila posve druga s one druge strane. I pozdravljajući dakle vas i spominjući se toga dana da je zbilja prirodno bila označena oluja, kako nisam, kažem, u Zagrebu nikada doživio. I to je tako počelo. Mi smo doista za vrijeme rata bili jedinstveni
kao što je i predsjednik koji je osnivao tu zajednicu, htio da budemo jedinstveni u svemu. Mislio sam tada da će ta zajednica, odnosno sav naš narod, ostati jedinstven, jer da smo ostali jedinstveni tako kako je bilo na početku, mi bi danas posve drugačije osjećali svoj život i ovdje i općenito u našoj domovini. Ali eto, razjedinjeni u strankama nismo mogli niti zajednički tako moliti, ni od pravoga i jedinoga Boga nismo mogli dobivati darove milosti koje su potrebne svakom djetetu, svakom mladome, svakome odraslome. Da li tko to priznao ili ne, ali to je istina. Oluja je, draga braće i sestre, započela na veliki jedan dan, dan Majke Božje Snježne. I to je bio 5. kolovoz i tada je to sve započelo. A krunica oko vrata govorila je, oko svakog branitelja govorila je, idemo u ime Majke Isusove, Majke Božje. I tako se pošlo. Međutim, zaboravilo se mnogo toga. Pa eto, neka bude oprošteno svima koji su zaboravili, a kad god slavimo, neka bude otkriveno i neka se novi poticaj dade što se tiče vjere, da mi po vjeri ostanemo jedinstveni i pravi. Pravi ljudi koji idu za pravdom, za ljubavlju, za dobrotom, za mirom, što propovjeda Krist i danas preko crkve. Moram spomenuti da u svijetu, u crkvi, općenito katoličkoj, smatra se u čitavom dakle svijetu da je Hrvatska kroz vrijeme, kroz stoljeća, bila predziđe kršćanstva. To jest, tu je bila linija gdje se je borilo, odnosno zaustavilo, da se ne prodire dalje od strane istoka. I zato smo i mi na ovoj vjetrometini ponosni što smo naslijedili one koji su ovdje krv lili. Nekada, to je tamo bilo 60. godina, došao je jedan čovjek k meni koji je radio u tajnoj službi, a pratili su mene uvijek svakog dana i koraka, i ovako je meni rekao: župniče, šta vi hoćete? Šta vi hoćete na ovom terenu? A ja sam rekao: pa šta hoću? Hoću samo ono što vjera od mene traži. Da li vi znate da je ovdje svaki metar zemlje natopljen krvlju? A ja kažem: znadem. Samo, tko je sve prolio krv na ovom terenu? Tada sam bio pozvan u Karlovac i tako dalje, bilo je svega i svačega, sve do tamo 67. i 8. ali 30 godina ja sam ovdje zdržao do početka ovoga što se dogodilo 91. I zahvaljujem Bogu što sam ovdje tako dugo bio i ponosan sam na ovaj kraj i na sve vas koji sada živite, a pogotovo na one koje sam ja ovdje našao, sad je više nema. Ja kad pogledam ovaj stol, sve okolo ovako, onda vidim da su to sve oni koji su mlađi od mene. Malo na broju su oni koji su stariji, odnosno toliko stariji kao ja. Pa dragi Bog, da vi učvrstite svoje odnose prema domovini, prema vjeri, da budete povezani ljubavlju i da se borite da ovaj kraj ostane ne samo hrvatski, nego i kršćanski, jer samo po Bogu možemo ostati vjerni i domovini i Bogu. A kad smo vjerni jednome i drugome, onda ćemo i uživati vjernost, to jest plodove svoje ljubavi i dobrote. Neka Bog blagoslovi sve nas koji smo se okupili, da budemo radosni ovdje, ovoga trenutka i dalje u svom životu. Amen.
Hvala cijenom velečasnom. Želju da nas pozdrav iskazuje gospodin Ivan Šantek, predsjednik županijskog odbora Sisačko-moslavačke županije. Poštovane gospođe i gospodo, poštovani stranički prijatelji i dragi gosti. Evo, imam osjećaj da je moj kolega Jerko Kireta dobio najveće odobravanje upravo zato što je najkraće govorio, pa sam ga iz toga i određenu pouku izvukao. Međutim, samo ovo mjesto i samo ovo vrijeme i svi govori mojih prethodnika govore o povijesti. Govore o nečemu što je ovdje toliko nazočno da se jednostavno ne može zaobići. I govore, kad se govori o povijesti, onda u hrvatskoj povijesti sigurno nije postojala ni jedna stranka čiju mi danas, a naročito ne stranka čiju mi danas obljetnicu osnivanja ovog ogranka ovdje obilježavamo, koja je donijela takav doprinos hrvatskom narodu kako je donijela Hrvatska demokratska zajednica. Hrvatska demokratska zajednica je još prilikom osnutka 89. godine i nadalje postala jasne političke ciljeve, a to je bila sloboda hrvatskog naroda, ali sloboda hrvatskog naroda ne u nekoj federaciji, u nekoj Jugoslaviji, nego kao samostalna država. I taj cilj je Hrvatska demokratska zajednica ostvarila ne samo na izborima, nego i na referendumu, gdje se 89% građana izjasnilo da želi samostalnu hrvatsku državu. Isto tako, kada smo bili napadnuti netom nakon proglašenja hrvatske države, Hrvatska demokratska zajednica koja je tada obnašala vlast je znala što treba poduzeti, znala je da se moramo naoružati i da se moramo braniti da bi obranili svoju slobodu. I taj cilj je ostvaren, stvorena je najprije hrvatska policija, iza toga Zbor narodne garde, a nakon toga i hrvatska vojska, koja je evo blistavim pobjedama obranila Hrvatsku i oslobodila okupirane krajeve. Isto tako, 95. godine Hrvatska demokratska zajednica je jasno postavila pred sebe cilj osloboditi zemlju i stvorila je uvjete da se taj cilj može ostvariti. Mi smo isto tako i sada na jednoj prelomnici i koalicijska vlast od 5. siječnja 2000. godine nije uspjela ostvariti ciljeve koje su je zacrtala, ali naša vlada predvođena predsjednikom HDZ-a doktorom Sanaderom radi na tome da se ponovo ostvare ciljevi našeg naroda, a u svakom slučaju interes Hrvata i Hrvatske je da budemo članovi Europske unije, a isto tako da zaštitimo interese Hrvata, pored prije zbog toga da ne bi drugi odlučivali o našoj sudbini, nego da bi sami odlučivali o svojoj sudbini. Isto prema onom gestu koji smo imali i 90. godine kada je, sjećate se dobro, pisalo odlučimo sami o svojoj sudbini. Hrvatska demokratska zajednica je dakle stranka koja ima snagu da može ostvariti sve te ciljeve koje pred sebe postavi, a evo da i naš slogan kojim smo dobili izbore 2003. godine, koje se zove Pokrenimo Hrvatsku, nije samo prazna riječ, govori i to da je naša vlada donijela i zakon kojima će povratiti dug umirovljenicima i dala im je mogućnost da se odredi na koji način će žele da povrat toga duga, da li neposredno odmah ili u ratama kroz narednih 8 godina. Prema tome, radimo sve na boljitku hrvatskog naroda, a isto tako i rezultati lokalnih izbora govore o tome da Hrvati imaju povjerenja u Hrvatsku demokratsku zajednicu, jer od 19 gradova i općina na Sisačko-moslavačkoj županiji u 14 sudjelujemo u vlasti, odnosno imamo, u 11 imamo načelnika, a u 3 sudjelujemo u vlasti, dok u 5 gradova i općina nismo na vlasti. Prema tome, odnos je negdje otprilike 3:1. To sve govori da i Hrvatska demokratska zajednica ima i odgovornost, a evo i u Topuskom je novo izabrani načelnik iz HDZ-a, pa evo ja koristim priliku da mu ovdje i javno čestitam na tome. Prema tome,
ono, prema onome što sam rekao na početku, zaista je vrijeme da skratim, da bi možda dobio vaše odobravanje. Pa dragi prijatelji, dozvolite mi još jednom da prije svega čestitam onima članovima temeljnog ogranka HDZ-a Vranovina koji su se pred 15 godina okupili, koji su imali političke hrabrosti u to vrijeme se organizirati i postaviti se u funkciji ciljeva koje je HDZ postavio pred sebe. Čestitam svima onima koji su danas ovdje s nama, a isto tako sjetimo se i onih koji su na tom putu ostali, koji su na tom putu stradali ili koji se na tom putu nisu vratili ovdje s nama. Uz čestitke svima povodom 15. obljetnice, ja vam želim da se zaista ovdje dobro zabavite i da se vidimo opet prilikom neke obljetnice, ja se nadam da će to biti sljedeće godine. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu Šantiku. Da li tko želi još uzeti riječ? Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom, ljude koji blaguju pri oltaru tvom. Nek se smiju molitve sve u jedan glas. Čuvaj ovo sveto te, blagoslovi nas. Ja sam bio u Orbanu, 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 ja sam bio u Orbanu,
pratio ovako kako vi kažete sa kožom. Ja sam ih leo na koljenu. A je ovdje pretere, znam mi, znači. To je pravo bilo. I onda na koljenu pretere, a to bi onda udobljeno za kamen. Onda vidite kako je to. Yeah.
Boy.